Točno u 9 sati i 43 minute, kada je Hrvatska vojska 95. ušla u Knin, podignuta je hrvatska zastava na Kninskoj tvrđavi. U zvuke hrvatske himne dizali su je sudionici Oluje, te kćer i otac poginulih hrvatskih vojnika. Znači mi veliki ponos i veliko priznanje što su moji prijatelji, odnosno moji suborci, izabrali baš mene, iako sigurno nisam najjači ratnik. Sa tvrđave uz letačke akrobacije obilježavanje Oluje preselilo se na ulice Knina. U mimohodu su stupale stotine bivših i aktivnih hrvatskih vojnika. Pozdrav domovini! Hrvatski državni vrh bio je složan. Oluje poručili su bila legitimna operacija. Predsjednik Josipović podsjetio je da je Hrvatska pobijedila u ratu, te da sada mora i u miru. Pobijediti u miru znači i pružiti ruku našim sugrađanima srpske nacionalnosti i njihove žrtve priznati i pokloniti im se. Mi ovaj praznik ne slavimo zato da bismo uživali u tuđoj nevolji ili da bismo se naslađivali tuđim jadima, kojih je također bilo i to je ljudski i to treba priznati, nego zato da bismo slavili i izvukli iz sebe ono najbolje. Pripadnici udruge specijalne policije koji su bili dio protokola izvukli su sliku Mladena Markača, nepravomoćno osuđenog za ratni zločin u Hagu. I slike Ante Gotovine vidjele su se u Kninu. Nitko se na to nije osvrtao, ali komentara na drugu temu nije izostalo. Veliku pozornost u javnosti izazvao je dolazak u Knin Veljka Džakule, predsjednika Srpskog demokratskog foruma. On je prvi od čelnika hrvatskih Srba na obljetnici Oluje. Došao se, kazao je, simbolično pokloniti žrtvama. Ta legitimitet koliko je veliko vama, bit će još također i kod drugih kada se budu žrtve dobile svoj pravi pijetet i kad se o njima bude javno progovorilo. One to očekuju, pa će sam legitimitet biti još veći i važniji. Mnogi od vas traže ispriku. Ispriku je dao onaj koji je odgovoran bio za to, to je Milan Babić. I ja mislim da je to sasvim dovoljno. No ne misle tako građani Knina koji mu nisu zaboravili da je bio sudionik srpske pobune u Hrvatskoj. Da je se mene pitalo, naravno ovakve kao ja se ne pita, ja ga nikad ne bi pustio ni blizu Hrvatsku, a kamoli na ovakav skup. Treba biti u zatvoru, a ne da ga to snimate svi novinari. Džakula je stigao na poziv upućen iz ureda predsjednika, koji je njegov dolazak pozdravio. Ministri u vladi prilično su bili nezainteresirani. Ja nemam veze s tim, nemam pojma ako on predstavnik, ne znam, gospodin Džakula, čujem da je predstavnik SDF-a, mislim da od toga ne treba praviti nikakvu pompu. Njegov dolazak kao legitimnog predstavnika srpske zajednice u Hrvatskoj dokaz je potvrde i priznanja naše pobjede. 17. obljetnica Oluje zbog štednje obilježena je najskromnije do sad. Ali za sve je bilo dovoljno graha, koji je dodatno podgrijao visokih 40 stupnjeva u zraku. Ivana Brkić, Al Jazeera, Knin.